Želim se očitovati o nečemu što je danas ili jučer, ne znam, potvrđeno. Nakon što sam dva puta predsjedniku vlade postavio pitanje, vrlo jednostavno, kada će smijeniti Franu Barbarića, dokazanog i od državnog inspektorata jučer i treći puta presuđenoga za bespravnu gradnju, nisam taj odgovor dobio i sada bih, nakon što je predsjednik vlade tvrdio da se treba još nešto vidjeti, rekao smjena subito. Taj čovjek i poruka koja se odašilje ostavljanjem na čelnome mjestu najveće hrvatske firme, najvećega poduzeća, čovjeka koji eklatantno krši zakone ove zemlje, je grozomorna poruka građanima ove zemlje. To je poruka o načinu na koji funkcionira vlast u Hrvatskoj. U situaciji kada se običnim građanima naplaćuju kazne i ruše zatvorene lođe od 1,5 kvadratni metar, toleriranje bespravnog graditeljstva je ne samo dokaz bahatluka, ne samo dokaz nefunkcionirajuće pravne države, ne samo dokaz da se ne šalje nikakva poruka o potrebi da se prostor ove zemlje, koji je uz ljude jedini resurs i jedino bogatstvo, da se štiti, nego je to poruka da nismo svi u Hrvatskoj jednaki. Nema niti jednoga razloga više da je Frane Barbarić i najbolji i najveći menadžer svijeta, da taj čovjek obnaša tako visoku i važnu dužnost u ovoj zemlji. To se čini možda prekršajem kojega čine tisuće drugih ljudi. Ali tisuće drugih ljudi u ovoj zemlji ne obnašaju tako visoke i važne dužnosti. I zato je važno senzibilizirati se i ne biti neosjetljiv, kao što to pokazuje predsjednik vlade Andrej Plenković, jer čak i njegovi ministri, kao što vidimo ovih dana, iskazuju svoje nezadovoljstvo da taj čovjek i dalje obavlja posao za koji on moralno nije kapacitiran. Evo, to sam želio poručiti i pokazati zapravo duboko neslaganje sa načinom na koji se upravlja ovom zemljom, na koji se vodi kadrovska politika, a premijer Plenković neka objasni zašto tog čovjeka tamo drži, što stoji iza takve odluke, i neka on odgovori i vlastitim biračima zašto će trpiti posljedice takve jedne doista skandalozne kadrovske odluke da taj čovjek i dalje bude tu.